Hrvatska vlada nema prilagođen toalet za osobe s invaliditetom. Bravo! Plaćate svi koji trebate krenuti prema... Tako je, tako se bori za svoja prava. Ovo što sam upravo navela svima, vama, a i nama, svakoj osobi s invaliditetom, svakom djetetu s teškoćama u razvoju, ministarstvo na čelu sa gospođom Zvijezdanom Bogdanović naziva civilizacijskim iskorakom. Epohalnim iskorakom, ljudi moji! Ne samo moji roditelji, nego i svi koji zaslužujete to imati, a institucije nam to uskraćuju. Zašto nam to radite? Zašto nam ne omogućite normalan život koji zaslužuje svaka normalna osoba?